U Hrvatskoj što prije treba donijeti zakon o lobiranju koji bi regulirao profesionalno lobiranje te spriječio korupciju uspostavom standarda ponašanja između lobista i državnih službenika. Istaknuto je na dvodnevnom međunarodnom simpoziju o lobiranju koji je danas počeo u Zagrebu. Hrvatska je jedna od rijetkih zemalja u svijetu, a što je pohvalio godišnje izvješće OECD-a za 2009. godinu, koja je sama inicirala donošenje zakona. Zakon je u operativnom planu vlade kao jedna od važnih antikoruptivnih mjera. Zajedno sa vladom pomogli smo sakupiti sve zakone koji postoje u Europi o lobiranju. Kazao to predsjednik Hrvatskog društva lobista Mate Granić, dodavši kako očekuje da će zakon biti usvojen do ljeta. Simpoziju je prisustvovao američki stručnjak za regulaciju lobiranja profesor James Turbar, koji se osvrnuo na razlike u regulativi lobiranja u Europi i SAD-u i još je ustvrdio kako je lobiranje u Americi izrazito transparentno i regulirano za razliku od Europe, gdje ga se još uvijek često smatra korupcijom. No, Americi su sa regulacijom lobiranja počeli prije 76 godina. U Europi, recimo Njemačka, Engleska, Francuska nemaju zakone, oni imaju registre lobista. Mi smatramo da osim etičkog kodeksa i javnog registra lobista da je potreban i zakon. Sve više država koji donose i zakon i mi vjerujemo da će to bitno pomoći pravnoj regulaciji, a što će pomoći naravno i stranim investicijama u Hrvatsku, što će svakako pomoći kvaliteti donošenja odluka na svim razinama vlasti. Između ostalog, zakon bi pomogao u potpunom uklanjanju takozvanog sivog lobiranja, zaključuje Granić. Jedan lobist ako radi onda mora potpisati ugovor, mora biti u javnom registru lobista, mora davati redovita izvješća, sam ugovor mora regulirati odnos između klijenta i između lobista, mora regulirati ciljeve, plaćanje, ko rješava sporove. Mi sve to radimo jednako, osim što se zalažemo da postoji zakon.